Kikica. Bila jednom vrlo lijepa indijanska djevojčica. Voljela je rano ujutro šetati šumom i igrati se sa svojim prijateljima iz životinjskog svijeta. Ponekad bi plovila rijekom u svom brodiću. Zdravo, pozdravljale su je njene prijateljice ribice. Kikica, kako se mala indijanka zvala, bila je vrlo vesela među svojim prijateljima. Oni su je puno voljeli i uvijek su joj poklanjali raznobojno poljsko cvijeće. Kako je samo lijep ovaj cvijet, uzvikivala bi Kikica. Na povratku kući uvijek je nosila puno cvijeća. Tako su joj životinje zahvaljivale što ih posjećuje i pazi. Kikica je čak i liječila životinje svojim čarobnim praškovima. Je li te prošao trbuščić? Upitala bi ona oboljelog zeku. Jednog dana dok je njegovala puža kome se iskrivio rog, pojavi se zec. Šta je zeko? Upita ga djevojčica. Zašto si se uplašio? Pomozi nam, molim te, pomozi nam. Zec je objasnio Kikici da su se svi uplašili lovca sa velikom puškom. Sa suzama u očima Kikica se uvjerila da lovac ozbiljno misli ubijati životinje. Kad je vidjela da je ranio pticu, Kikica nije mogla izdržati i priđe mu. Misliš li ti da je lijepo to što radiš? Pa zar ti nije žao ovih malih, bespomoćnih životinja? Postiđen, lovac obori glavu i shvati da je djevojčica bila u pravu. Neću više nikada, rekao je lovac i istinski se pokajao. To ćemo tek vidjeti, odgovorila je djevojčica, koja nije imala mnogo povjerenja u lovca. Zašto će ti puška? Evo uzmi je i baci je u rijeku, tako ćeš mi vjerovat. Taj lovac, koji je bio silno uplašio životinje, najzad je shvatio da ne treba ubijati bespomoćna stvorenja. Od tog dana ne samo da ih više nije lovio, nego se sprijateljio sa djevojčicom pa joj je pomagao oko njenih malih životinja. Gotovo da zaboravim. Njih dvoje su izliječili ranjenu pticu, tako da je ona vrlo brzo veselo poletjela.